Uvaženi profesori, dragi maturanti, dragi roditelji i ostali gosti. Svima vama želim toplu dobrodošlicu na ovu svečanost upriličenu povodom izlaska iz đačkih klupa 34. generacije maturanata Mješovite srednje škole Petar Kočić. Tim povodom danas ćemo izvršiti dodjelu diploma i svjedočanstava o završenom srednjoškolskom obrazovanju i uručiti odgovarajuće nagrade i priznanja onim učenicima koji su pokazali najbolje rezultate u toku školovanja. Na samom početku zabavljajte se nekoliko minuta
Poštovani roditelji, uvaženi kolege profesori, dragi svršnjaci i školci. Izuzetno mi je drago što mogu da izjavim da je pred vama, sa vama, još jedna uspješna generacija srednjoškolaca. To je 34. generacija srednjoškolaca od kada postoji srednja škola u srcu. U ovom roku je uspješno završilo razred i položilo završni maturski ispit 135 učenika, 62 komercijalca, 28 trgovaca, 11 ugostitelja, 18 mašinskih tehničara i 17 mašinaca trogodišnje škole. Bilo bi nekorektno ovako uspješnoj generaciji reći samo korito. Radi se o jednoj generaciji, neću da kažem najbolje. Mislim da je nezahvalno, pored generacije koje su radile i išli u školu ovdje u različitim vremenima i različitim uslovima. A jedna generacija koja ima dosta specifičnosti, koja je obilježila ovaj period svoje srednje škole, kako u samoj školi, tako i u samom radu u srcu. Znači, generacija o kojoj će se ipak imati šta pričati i koja je ostavila svog traga. Bilo je tu dosta uspješnih učenika, ako krenemo od učenja, jedno republičko finale, u nekim takvim učenjima nije moglo proći bez upravo maturanata iz ove generacije. Nezamisliv je sport u srcu, ako bi se školci, a naravno i maturanti, izostali iz tih događaja. Imamo već i djece koje imaju sklonosti prema stiharstvu u umjetnosti. To je upravo u ovoj generaciji. Ako upalite GLS, neizbježno je da vidite našeg i večerašnjeg voditelja Jončića. To je samo nekoliko spomenuti koji govori da je ovo generacija. Ja se izvinjavam ako nisam spomenuo sve, kad bi krenuo svima da pričam, bilo bi to dugo priča. Mislim sve u sve, to je jedna izvanredna generacija. Mi nastavnici, profesori, trudili smo se da ponesete što više znanja kao jedne baze za vašu buduću nadgradnju u životu. Pregršt je ocjena u vašim svjedočanstvima, u vašim dnevnicima, ali to je samo dio onog što smo mi željeli da vam dajemo. Možda ponajviše i najvažnije ne piše u ovim svjedočanstvima, a to je ono da stvorimo od vas samostalne, zdrave, cjelovite ličnosti koje će u budućem životu moći uspješno da se nose sa svim iskušenjima koje vas očekuje. A očekuje vas sigurno mnogo toga što ćete morati samostalno da odlučite, ali najvažnije je da imate jasan cilj u životu šta želite postaviti. Nadam se da bi tu viziju ste izgradili i da imate. Ja vam još jednom želim puno uspjeha u životu i radu i nadamo se da ćete se uvijek sjetiti gdje ste bili najljepši dio vašeg života. Za vas, vrata ove škole, bit će uvijek odbrana. Želim se uvijek. Naši gosti danas su i predstavnici općine Stanac. Sreću i uspjeh u daljem školovanju i budućem životu poželjet će vam potpredsjednik izvršnog odbora općine Srbac, Goran Zavanović. Svršeni srednjoškolci,
ime svih maturanata ove škole, riječi ljubavi i zahvalnosti kolektivu Mješovite srednje škole Petar Kočić uputit će učenik generacije Dijana Stanković. Nakon ovog toplog i zaista nadahnutog govora, na redu je dodjela bukovnih diploma i nagrada učenicima koji su ostvarili najbolji uspjeh u protekle 4 godine školovanja. Priznanje će vručiti direktor škole profesor Predrag Dragosavljević.
Dijana Stanković. Šaula Radin. Svjedočanstva i nagradu učenicima koji su postigli najbolji uspjeh na kraju školske 1998-99. godine i svjedočanstva svim ostalim učenicima uručit će razredne starješine završnih razreda. Na početku četvrti jedan gimnazije.
Slijede dodjele diploma i priznanja učenicima četvrtog gimnazije. Thank you.
Danko Ambikulić. Nakon gimnazijalaca, diplome i ostala priznanja dobit će i učenici 3.1. i 3.2. kanalaca. Zahvaljujem mojim učenicima, zahvaljujem njihovim roditeljima. Ja vas uvjeravam da je ovo jedna generacija. Ja sam član voli našao, pa kažu ovo je jedna suptila proizvodnja koja će se ovoj našoj društvenoj sredini brzo isplatiti. Hvala vam još. Grubi Zdenek.
Marić. Sigma Duchenne.
Mirjana Šikman. Thank you.
Dragi gosti,